Stravični prizori kakvih je u Ukrajini sve više. Tijela ovih civila koje su navodno ubili ruski vojnici upravo su otkrivena. Ruske snage su zauzele područje u blizini fabrike u Gostomelju kratko nakon početka rata. Od stanovnika su tražili da im pomognu da prenesu municiju. Među njima je bio i Dmitro. Njegovo tijelo su pronašli u plitkom grobu. Kad mu je naređeno da nosi granate i minobacače, odbio je. I Saša je bio tu. Odbio je i rekao da ga bole leđa. Zapretili su da će pucati u njega, ali opet je odbio. Kleknuo je i oborio glavu. Zapovjednik je naredio da ga ubiju i jedan vojnik je u njega ispalio više metaka. Zatim su me pitali želim li i ja tako da završim. Sva tijela se prvo provjeravaju zbog opasnosti da su minirana. Dok jedni Dmitrovo tijelo stavljaju u plastičnu vreću, drugi prikupljaju dokaze o mogućim ratnim zločinima. U gradu Gostomelju nalazi se aerodrom najbliži samom Kijevu. Idealna lokacija za uporište ruskih zračnih snaga u ovom području. Gostomelj je bio primarna meta ruske vojske. Ubrzo su zauzeli aerodrom, a zatim se rasporedili po cijelom gradu, koji su držali mjesec dana. Za razaranje, ljudske žrtve i navodna zvjerstva saznalo se tek nakon što su Rusi napustili grad. Ovaj grad je mjesto zločina. Tužioci su mi rekli da svakog dana ovdje otkrivaju desetak tijela, ali više od 400 osoba još se vode kao nestale. A oni koji su preživjeli kažu da ne mogu zaboraviti šta su vidjeli. Oksana je strahovala da će izgubiti i supruga i sina kada su im ruski vojnici upali u kuću i zaprijetili da će ih ubiti. S vrtoljotom streljali. Prema po nam. Pucali su na nas direktno iz helikoptera. Tenk je pogodio kuću mog susjeda. Rusi su upadali u kuće. Prijetili su da će mi ubiti porodicu. Srećom, preživjeli su. Njen suprug Viktor kaže da je bio spreman da umre. Tak postavili obličjem. Gurnuli su me uz zid i repetirali oružje. Rekao sam im da me odvedu i ostave sina. Sina ostavite. Uspio je preživjeti, ali njegov susjed nije imao tu sreću. Ubijen je kada je izašao iz kuće kako bi našao način da napuni mobitel. Viktor ga je ukopao u dvorištu iza kuće. Svog susjeda, prijatelja koji nije mogao biti ni propisno sahranjen, ali barem počiva u miru. Miru kojem se sada nadaju preživjeli stanovnici Gostomelja.